Prkosna Drava ovdje nije slušala političare. Mijenjala je svoj stari u novi tok, ne poštujući hrvatske i mađarske, odnosno austro-ugarske zemljišne knjige i kao da poručuje: radite vi svoje, a ja ću svoje. Tako danas mađarsko-hrvatska granica često presjeca rijeku na neobičnim mjestima ili bolje rečeno, rijeke se ne obaziru na ono što su države pravno definirale. Zategnuti odnosi između zemalja Varšavskog ugovora i bivše Jugoslavije nakon Drugog svjetskog rata stvorili su ovdje jedan presedan u kojem je priroda ponovno pobijedila i profitirala. Tu je više desetljeća bilo područje gdje je bodljikava žica i vojska priječila bilo kakvu prekograničnu komunikaciju stanovništva. Željezna zavjesa sačuvala je netaknutu prirodu. Svako zlo za neko dobro, kažu danas stanovnici s obje strane rijeke. Jedan pozitivni efekt toga je da je u tom pojasu razbujala se slobodna priroda. I onda je u Europi, kad je pao Berlinski zid, došla ta ideja: ajde da pretvorimo gvozdenu zavjesu u zeleni pojas. Taj se pojas prostire od Finske na sjeveru, preko Baltika, Njemačke, po rubu Austrije i kroz naš kraj i dalje do Crnog mora. Zahvaljujući onomu što je podarila priroda, a utjecale političke okolnosti, selo Križnica sa svojih 200 stanovnika danas je ekološki raj koji, slažu se svi, valja očuvati. To nije nimalo jednostavno. Do Križnice možete stići samo skelom, a za visokog vodostaja isključivo ovim mostom. Za nas je naš most jednako važan kao za Njujorčane bruklinski, šale se mještani, ali su i zabrinuti zbog njegove dotrajalosti. Obnova mosta je preskupa, a planirani novi most omogućio bi promet automobilima, čemu se većina stanovnika protivi. Moje mišljenje je lično da to ne bi bilo dobro da se spoji sa mostom, jer tu onda nastrada flora i fauna, koja je tu intenzivna. Oko nas su tu srne, patke divlje i tako dalje. To bi nestalo. Dok ja pokosim svoju travu, najsretnija sam na svijetu. I moja djeca su rekla: tata, veli, ti si produžio život 10 godina što si otišao u tu prirodu. A ja kažem, šalim se, da bome. Da, djeco, čim sam vas se riješil, ostavil vas dva, onda sam pozdravio. A ja sam na to nadodala: i njima je produžio. Ima svojih mana, pogotovo zimi, skela kratko vozi, ali sve mi to prevladamo i sačuvamo ljepotu koju rijetko ko ima osim ovih ljudi ovdje i nas, naravno. Na neki način već je to slobodna granica. Mađari se voze po Dravi, jedan dio pripada njima, jedan dio nama i praktički surađujemo kao da je granica otvorena. Kao da granice nema. To će biti prednost, ova mekana granica između Mađarske i Hrvatske. Križnica je privlačna u svako doba godine, osobito za one koji žele pobjeći od gradske vrebe. Planirani novi most i moguća regulacija Drave zbog novih hidrocentrala zabrinuli su zaljubljenike u rijeku i ekologe. Dijelimo njihovu brigu i nadamo se da će biti dovoljno mudrosti da se to ne dogodi.